Draga braćo i sestre u Gospodinu, dragi slušatelji, dragi gledatelji, obuka za propovjed u Sjemeništu bila je izazovna, zaista izazovna. Imali smo profesora koji je bio slijep, a bomba mu je oduzela jednu ruku. Govorio je poput Luke, a mogu reći da smo imali najizvanrednijeg propovjednika kojeg sam ikad upoznao kao instruktora. Budući da je bio tako dobar, postavio je vrlo visok standard. Naprimjer, ako netko dođe na propovjedaonicu s malim komadićem papira kao podsjetnik za propovjed, lice starca bi postalo ozbiljno, ne s negativnim konotacijama, već s poštovanjem. Očekivao je da ćemo predstaviti govor potpuno spontano, i nikad nismo mogli udovoljiti njegovim očekivanjima. Možete zamisliti scenu, studenti, naša braća iz razreda, pažljivo su zapisivali svaku riječ koju izgovore tijekom propovjedi. Profesor bi mrmljao u svoj govorni uređaj jer nije mogao pisati zbog svoje slijepoće. Šef Sjemeništa tajno bi stenografirao cijelu propovjed. I onda bi, općenito, uslijedila kritika. Temeljito smo se pripremali za to. Dakle, sljedećeg dana, bila je praksa propovjedi o braku. Već je bilo gotovo ponoć u pivnici, i netko je rekao, sutra će biti iznenađenje. Morate znati da dobra propovjed ima jednu glavnu temu. Vrlo je teško disciplinirati sebe da ne skačete s jedne misli na drugu, nego da razvijete jednu temu u tri točke, tako reći. Neću spomenuti ime, ali ostavit ću ga po strani jer je još uvijek svećenik. Popeo se na propovjedaonicu i rekao, draga braćo i sestre, dragi budući supružnici, želim vam dati tri točke, molite zajedno, volite jedno drugo i idite u crkvu nedjeljom i molite zajedno. Amen. Zatim je stariji čovjek koji je stenografirao podigao glavu, a nitko nije bio više na propovjedaonici. Ustao je ljutito i suočio se s drugim studentom koji ga je malo izazvao, pitajući što misli o toj propovjedi. Drski student je rekao, danas imamo poznatog voditelja hodočašća. Da, propovjed je već imala tri točke. Tada je situacija postala stvarno napeta. Gotovo je izbacio propovjednika iz Sjemeništa. Bio je bijesan. Shvatio je to kao ismijavanje sakramenta braka. Ali ono što je student rekao zapravo nije bilo tako ludo, volite jedno drugo. To je očito jer bez ljubavi ne možete ući u brak. U Sjedinjenim Američkim Državama provedeno je istraživanje o tome što produžuje trajanje brakova. Samo činjenica da se brak slavi u crkvi, sinagogi ili drugdje gotovo ništa nije mijenjala. Brakovi su se raspali s istom učestalošću kao i drugi. Općenito, bila je to samo obredna ceremonija koja se nije usredotočila na stvarnu srž. Ali kada bi oba supružnika išla u crkvu nedjeljom, statistički i stvarno pouzdano, samo 2% brakova završavalo je razvodom. Ako bi oboje molili zajedno, to bi bilo u tisućama posto. Međutim, uvoditi to kod muškaraca, posebno, bilo je nevjerojatno teško. Ne mora biti mnogo, što bi trebali moliti. S katoličkog gledišta, brak je sakrament, što znači da je to najviša forma vjere, na istoj razini kao i svećeničko ređenje i slavlje Euharistije. To nije samo obredna ceremonija, to je stvarna prisutnost Boga u tom sakramentu. Zato morate moliti da bi milost sakramenta braka svakodnevno bila obnovljena. Ali što to znači za vas? Mogu li pokušati kratko vam to objasniti? Milost znači naklonost, dolazi iz hebrejske riječi koja znači okretanje prema. To je ono što Gospodin nama daruje, on je prisutan i pomaže nam. Bračna veza ne postoji samo između dviju osoba, to je trojstvo. Svaka osoba može očekivati nešto što nema u sebi. Otac Hans Brb uspoređivao je sakrament braka s priključkom na visokonaponsku električnu liniju. Naravno, to je samo dio tajne. Iz ovog sakramenta proizlazi snaga koju nemamo sami u sebi. U sakramentu, Bog se povezuje s nama, darujući i ljubeći nas, a mi sudjelujemo u njemu. Zbog toga primamo snagu za razvoj druge osobe na najbolji mogući način. To je naša odgovornost, da izvučemo najbolje iz druge osobe, da se uzajamno podupiremo na putu prema nebu, da stojimo jedno uz drugo. Što je ljubav? To je rast u sve dublje slojeve i zrelost. Ljubav nije sebična, ona prirodno izlazi iz nas, ide izvan nas, utječe na djecu i društvo. Jedina knjiga koju ljudi danas čitaju je Život naših ljudi. Njih zanima samo to, ne dogme, često čak ni riječ Božja, već kako se međusobno tretiramo. Svijet gleda,
i to je snažan znak kada ta ljubav uspijeva. Zato morate moliti svaki dan. Možete to činiti svojim vlastitim riječima, izgovoriti Oče naš ili odabrati drugu molitvu koja vam se sviđa. Gospodine, obnovi milost sakramenta braka koje smo sklopili pred tobom. To znači da naš odnos ostaje, da se aktivira milost koju sam primio za drugu osobu kako bi se što bolje razvila. I ta milost uvijek ide drugoj osobi. Neka ta ljubav također zrači prema van. Vjenčao sam mnoge ljude, mnoge parove, i obično imate samo jedno ili dva večera da im nešto prenesete. Često se ta tema pojavljuje kasno navečer, i nikada se ne umaram ponavljati, ovo nije samo jedan put, ne samo za taj lijep dan u crkvi kada sve ide glatko. To je divan dan, i trebate ga učiniti predivnim, ali nakon toga dolazi mnogo drugih dana i godina. Ali uvijek možete unutarnje vratiti se tom danu kada ste dali zavjete pred Bogom. Molite da se ta milost obnovi, jer pepeo se brzo taloži na vatru, brzo se gasne. Zato svaki dan molim Gospodina, Gospodine, obnovi milost svećeničkog ređenja. To mora uvijek biti svježe, uvijek živo. Apostol Pavao je napisao u svojoj poslanici Timoteju, razgri dar koji je Bog udjelio kad sam ti položio ruke, jer Bog nam nije dao duha bojažljivosti, već duha snage, ljubavi i razbora. To treba obnoviti, duh snage, ljubavi i razbora. Amen.